Reci, nećeš imati Brunu Petkovića prvu špicu. Dion Drena Belje u tih šest mjeseci trebao stasati u prvu špicu Dinama. Uh-huh. I potencijalno igrača koji bi sutra mogao vrijediti 20 miliona eura. Uh-huh. Otišao je u Augsburg, a htio je doći u Dinamo. To mene ljuti. Dinamo gubi moći. Mene to ljuti kao navijača Dinama.